Urbanistički razvoj Zagreba u 20. stoljeću preskakao je velike prostore uz centar i grad se širio na periferiji. Time je Zagreb postao grad velike površine s ukupnom malom gustoćom stanovništva. Javni prijevoz je neučinkovit, a komunalna infrastruktura skupa. Neiskorišteni prostori uz središte čine diskontinuitet koji narušava optimalno funkcioniranje suvremenog grada. Istovremeno gusta i kompaktna povijesna jezgra vapi za temeljitom obnovom, što je potvrdio i nedavni potres u Zagrebu. Uglavnom napuštena industrija u centru grada sačuvala je prostore koji nam pružaju priliku za prvo sustavno planiranje nakon dugo vremena. Industrijska zona najbliža povijesnoj jezgri prostire se između Branimirove i Vukovarske ulice, te željezničkog i autobusnog kolodvora. Ta površina od 45 hektara jedan je od najvažnijih prostornih potencijala grada Zagreba i udaljena je od centra svega 15 minuta hoda. Zona je površinom dvostruko veća od jezgre Dubrovnika ili po potencijalnom broju stanovnika jednaka manjem hrvatskom gradu, primjerice Čakovcu. Uređenje zone Gredelj prilika je da se riješi jedan od najvećih urbanističkih problema Zagreba, a to je nepovezanost sjevernoga i južnoga dijela grada. Ta dva dijela su zbog željezničke pruge spojena u samo 3 točke. Poštujući kontekst i lokalne specifičnosti Zagreba, planom se prihvaćaju suvremeni trendovi urbanog razvoja uspješno provedeni u mnogim europskim gradovima, kao što su München, Oslo ili Cirih, na sličnim napuštenim industrijskim lokacijama. Rezultat takvih projekata je izbalansiran i održiv urbani krajolik. Sretna je okolnost da zona Gredelj ima samo 2 vlasnika, grad Zagreb i Hrvatske željeznice. Sustavnim pristupom Gredelj bi mogao postati suvremeni dio gradske jezgre, uklopljen u njezino tkivo. Takav ambijent može ponuditi kvalitetan život i rad stanovnicima svih dobi, životnih stilova i socijalnog statusa. Kako bi se ostvarilo potpuno prožimanje s donjim gradom, potrebno je podići prugu, koja je u ostatku grada već u zraku. Podignuta pruga olakšava prolazak ne samo automobilima, već i pješacima, te se tako povezuju danas razdvojeni dijelovi grada. Investicija podizanja pruge može se usporediti s investicijom gradnje rotora Remetinec, od koje je svega 3 puta veća, dok su benefiti za grad nemjerljivo važniji. Uređenje trgova i ulica primarno namijenjenih pješacima uz dobar balans javnih sadržaja transformira prostor Gredelja u privlačnu i pristupačnu pješačku zonu grada. Velika fluktuacija stanovnika i turista jamči održivost javnih sadržaja i vitalnu urbanu dinamiku. Gredelj je i vrlo važna prometna lokacija, lako dostupna gotovo svim vrstama javnog prijevoza, vlakovima, autobusima i tramvajima. Izmještanjem postojećeg autobusnog kolodvora podzemno na glavnu gradsku os ostvarilo bi se povezivanje s postojećim željezničkim kolodvorom. Tako nastaje prometni hub koji olakšava tranzit putnika i jača vezu Zagreba s ostatkom Hrvatske i svijetom. Nova izgradnja ne znači i brisanje postojećeg identiteta prostora. Potrebno je zadržati vrijedne elemente industrijske baštine tvornice Gredelj uz prihvaćanje suvremene arhitekture. Tako će se izbjeći stvaranje generičkih prostora na važnoj gradskoj lokaciji. Revitalizacija industrijske baštine kulturnim i društvenim sadržajima podiže vrijednost cijele lokacije. Primjer odabira takve metode je buduća prenamjena paromlina u gradsku knjižnicu. Revitalizirana baština integrirana u javni prostor postaje suvremena interpretacija, ali i logično proširenje Lenucijeve potkove. Nastaje javni potez gdje se parkovi, zelene površine i trgovi prožimaju sa sadržajima kao što su tržnica, muzej ili nova scena zagrebačkog HNK. Tako nastaje vitalan i sadržajno raznolik urbani ambijent jedinstvenog karaktera. Planiraju se i ostali sadržaji važni za funkcioniranje grada, kao što su škole, fakulteti i funkcije javne uprave. Novi oblik suvremenog bloka otvorenog je karaktera i formira manje trgove i parkove u mjerilu susjedstva. U planiranju stambenih i poslovnih prostora na višim etažama vodi se računa o raspoređivanju visina kako bi se dobilo što više dnevnog svjetla i kako bi se stvorili najbolji mogući uvjeti za život i rad. Urbanističko rješenje bloka je samo okvir za buduće arhitekte pojedinih zgrada, čija će različita rješenja pridonijeti vizualnoj raznolikosti kvarta. Unutar svakog bloka planira se više vrsta sadržaja, od edukacije, sporta i ugostiteljskih sadržaja na nižim etažama do poslovnih i stambenih sadržaja na višim. Takav pristup osigurava da se sadržaji međusobno dopunjuju i da blok bude ispunjen korisnicima tijekom cijeloga dana. Zanimljivi i aktivni javni sadržaji u prizemljima donose život na ulice.
Uređenje Gredelja projekt je od gradskog i nacionalnog interesa, jer se njime postižu dugoročni benefiti za čitavu zajednicu. Grad Zagreb povezuje se u cjelinu, dobiva nove pješačke površine i rješava se industrije u neposrednoj blizini centra. Zahvaljujući prometnom hubu, povezaniji je nego ikad, jer se željeznica reafirmira kao najbrži transport u Europi. Najvažnije je da se građanima osigura visoka kvaliteta života i zdravo radno okruženje u skladu sa suvremenim standardima, te novi javni sadržaj i pješačke površine u središtu grada. Gredelj je prilika da se stvore opsežni novi sadržaji u blizini, dostupni čak i za vrijeme obnove potresom oštećene gradske jezgre. Osim očuvanja sigurnosti građana, obnova bi trebala potaknuti i reorganizaciju smještaja danas rasutih javnih službi i njihovo preseljenje u prikladnije građevine. Ovo je trenutak u kojem se pokazuje potreba dugoročnog, društveno odgovornog i socijalno osvještenijeg planiranja, koje će objediniti sve struke u boljem promišljanju prostora, na dobrobit grada Zagreba i njegovih građana.